je fajn i baš je cool kad napravim darmar. Gospodine Mikšiću, otkud ideja da se kandidirate za predsjednika? Pa ja sam shvatio da je moja karijera u Americi bila potpuna, da je američki san sanjan. I da, jednostavno sam htio sa svojim iskustvom, sa svojim znanjem i kontaktima pomoć Hrvatskoj. Nažalost, u Hrvatskoj se bez politike ništa ne može postići. I na taj način sam u stvari odlučio da se kandidiram za predsjednika Hrvatske. U knjizi Američki san dečka Strešnjevke naveli ste da ste otišli samo s $37 u džepu. Kako ste postali tako bogat čovjek? Ovako, ja sam tu u stvari autostopirao jednog Ferrarija. To je bilo 6. godine i to je bio jedan bračni par iz New Yorka. Oni su nas pokupili, bilo ljeto, mi su bili gore u Bregima samoborskim. A kasnije su nas oni u stvari sponzorirali da dođemo moja žena i ja u Ameriku i tako je to se počelo. Prodali smo spačaka i imali smo dovoljno novaca za prvu avionsku kartu u jednom smjeru. I došli smo u New York, prespavali i onda se trebalo raditi po McDonald'su i čistiti podove i tako je to se krenulo. I kakvo je iskustvo čistiti podove? Odlično. Treba početi, iako sam bio diplomirani inženjer, kad se dođe u Ameriku, nemate nekih garancija da će dobiti neki posao odmah, ne? Zašto mislite da će ljudi dati glas čovjeku koji je više od svojeg pola života proveo u Americi? Ja mislim, to se već pokazalo točnije mi pred 5 godina. Ja sam bio praktički nepoznato lice. Došao sam ovdje da nešto pomognem, da nešto konkretno napravim za Hrvatsku. Mislim da su to ljudi prepoznali. Ljudi su prepoznali poštenje i želju da se nešto dobro napravi. Mislim da su željni novih lica u našoj politici. Naša politika je, nažalost, postala privilegirana klasa ljudi koji su stalno od stare Jugoslavije, od komunizma, stalno prisutni. Jednostavno dozvoljavaju novim ljudima da se uključaju u taj posao. Koje je vaše mišljenje o predsjedniku Mesiću? 2 izgubljena mandata. 10 izgubljenih godina, dakle, taj čovjek je na vlasti bio 10 godina i gledajte i sami, ništa konkretno nije napravljeno. U stvari, Hrvatska je u puno lošijem stanju danas, u situaciji praktički smo, doveli nas je u bananu zajedno sa Sanaderom. Ines, what do you think about your husband? He's a wonderful man and that's also the reason that I married him. I met him 2.5 years ago through his mom. So he was pre-qualified by his mother, and she was absolutely right. He stands for what he believes in. He has great ideas. He's a great businessman, and he's a great husband. Koji je vaš stav o hrvatskim generalima? Pa ja sam rekao već pred 5 godina, bio sam prvi koji sam rekao da kad postanem predsjednik da će Gotovina biti slobodan čovjek i piti kavu sa mnom u Zagrebu. A kako ćete to učiniti? Pa kao predsjednik možete puno toga napraviti. Naravno, imate određen način utjecaja na pravosudni sistem, ne ovdje samo u Hrvatskoj, nego i tamo. A dobro, ali možete konkretno, mislim, ne možete vi čovjeka iz zatvora izvući? Mogu, zašto ne? Gdje ste vi bili za vrijeme Domovinskog rata? Ja sam u stvari na samom početku Domovinskog rata bio sa guvernerom Minnesota Prpićem, ja sam njega doveo ovdje da pomogne Tuđmanu i našoj diplomaciji, jer oni bi jako dobar prijatelj sa Clintonom. Koliko ima Hrvatska županija? 11. Da. Koliko ima Hrvatska županija? 11. Da. I u svima sam pobjedio Jadranku Kosor. Evo vidite, u svih 11 županija. Dakle, bio sam drugi na prošlim izborima u svim županijama. Koga očekujete u drugom krugu kao protukandidata? Meni je to u stvari svejedno. Može biti Hebrang, može biti Josipović. Ja te protukandidate zovem Pik Zibneri. Koji bi bio vaš prvi potez kao predsjednik? Snažno se suočiti sa korupcijom koja je rak rana hrvatskog društva.
Samo da malo zasladimo naš razgovor. 2006. godine optuženi ste za seksualno zlostavljanje jedne svoje zaposlenice, a baš slučajno u to vrijeme vaša žena je bila malo nespretna pa je pala niz stepenice. Toga se ne sjećam, to uopće nije točno. Nekom je optužio bez veze. Evo, ovo je moja žena i ona može sama reći da sam ja, mislim, džentlmen i da nikada... No, to je vaša druga nisam, žena. To je moja treća žena. Treća žena? Je, treća žena. Sreća je... Treći put Bog pomaže. Evo na kraju našeg razgovora, koja je vaša poruka biračima? Moja poruka biračima je vrlo kratka i jasna. Izađite na izbore. Ovo vam je šansa da izaberete svog novog trećeg predsjednika Hrvatske. Mislim da su ovo presudni izbori i naročito poruka mladim ljudima da oni ne ignoriraju ove izbore, nego da idu na te izbore i da izaberu svog kandidata za sljedećeg predsjednika Hrvatske. Gospodine Mikšiću, hvala što ste bili moj gost. Puno sreće u predsjedničkom. Hvala vam lijepo. Neće nitko doći u Istru i nitko neće skandirati ubi ubi Srbina, nitko neće skandirati ubi ubi Janica, nitko neće skandirati ubi ubi Mesića. Normalno da najglasniji su bili kada su skandirali ubi ubi Kajina, kako bi oni rekli, ali ništa zato. Idemo dalje.